Zabavno, pjesnički, ali nije previše ozbiljno. Mali je princ o ozbiljnim stvarima razmišljao na posve drugi način nego što su to činili odrasli ljudi. Ja imam jedan cvijet koji svakog dana zalijevam. Imam tri vulkana koje čistim svakog tjedna, jer čistim i onoga koji više nije aktivan, nikad se ne zna. To što ih imam, korisno je za moje vulkane i za moj cvijet. Ali ti svojim zvijezdama nisi koristan. Poslovni je čovjek otvorio usta kao da želi nešto reći, no nije mogao smisliti odgovor. I mali princ ode. Odrasli su uistinu vrlo čudni, ponavljao je putem.